Dobrodošli Bakugan borci, ja sam Taylor i govorit ću o Bakugan Battle Planetu. Ako se pitaš što je to Bakugan Battle Planet i kakva je ovo fantastična igra, onda si ili A, pronašao ovaj video greškom, ili B, stvarno ne znaš ništa o Bakuganu. U svakom slučaju, ne brini, ja ću ti reći sve što trebaš znati. Bakugan Battle Planet animirana je serija o stvorenjima zvanima Bakugani i junacima koji ih pronalazi i sprijateljuju se s njima. Stvarno je fantastična, moraš ju pogledati! A ovo je Bakugan igra. Kroz nju ćeš doživjeti što zapravo znači biti Bakugan borac i svojim Bakuganima napasti protivničke. I to je fantastično! Kako bi pobjedio, moraš bolje zakotrljati Bakugana i nadjačati protivnika. Jednostavno, zar ne? Naravno, ali ima tu i više od toga. Za početak treba 6 Bakukor pločica, 3 Bakugana i pripadajuće karte s likovima. Karte pokazuju B broj, odnosno snagu Bakugana i vrijednost štete, to jest napad Bakugana. Također pokazuju ima li tvoj Bakugan posebnih sposobnosti koje može koristiti u borbi, te koje se vrste Bakukor pločica mogu igrati s njime. Pojednostavnimo, sve što trebaš za Bakugan borbu nalazi se u ovom osnovnom setu. Okej, imaš li svoje karte? Dobro, krenimo! Postavi svoje neotvorene Bakugane na odgovarajuće karte s likovima. Sljedeće, moraš postaviti Hide Matrix. Svaki igrač odabire 6 Bakukor pločica, te ih naizmjence postavlja licem prema dolje. Pločice možeš postaviti gdje god hoćeš, ali pazi da se bar jedan rub dotiruje s već postavljenom Bakukor pločicom. Kada je sve postavljeno, spremni smo za borbu! Igrači kotrljaju Bakugane s iste udaljenosti od Hide Matrixa, otprilike za dužinu dvije karte. Igrači će zakotrljati Bakugana u isto vrijeme. Odaberi Bakugana, zakotrljaj ga u Hide Matrix i pokušaj se zaustaviti ili otvoriti na jednoj od Bakukor pločica. Spreman? 1, 2, 3, borba! Ako se otvori samo jedan Bakugan, taj igrač pobjeđuje. Ako se niti jedan ne otvori, ponovite. No ako se oba otvore, vrijeme za borbu! Zbroji B snagu s pojačanjem B snage na Bakukor pločici koju si pokupio. Vrijednost B snage nalazi se na Bakuganu ili karti. Igrač s najvećim zbrojem B snage pobjeđuje. Kada netko pobjedi, oba igrača vraćaju Bakugane na karte s likovima. Pobjednički Bakugan ostaje otvoren, a drugi se zatvara kako bi se ponovno zakotrljao. Prvi igrač koji ima sva tri Bakugana otvorena je pobjednik. I to je to! Ova je igra fantastična i zabavna! Igraj protiv svojih prijatelja i provjeri ti tko je najbolji Bakugan borac! Jednom kad ovladaš ovom igrom, isprobaj Bakugan igru kartama sa još više zabave! Nadam se da si uživao u videu, ako jesi, ostavi nam like, pretplati se na naš kanal kako bi ostao u tijeku s novim sadržajima iz Bakugan svijeta! Vidimo se na Hide Matrixu, Bakugan Brawl!